Volerske jeseni su jedan od, mogu reći, najbitnijih manifestacija općine Popovača, a vjerujem i Sisačko-moslavačke županije, i zato je turistička zajednica općine Popovača i Sisačko-moslavačka županija zajedno uložili dosta napora u posljednjih nekoliko godina da ova manifestacija zaista bude ono što želimo, da ima prije svega one sadržaje koje želimo ponuditi, a to su prije svega kulturno, turistički, pa mogu reći i pučki, a isto tako i ekonomski. Pa zbog toga niz mjera koje je općina Popovača u proteklom razdoblju u suradnji sa Sisačko-moslavačkom županijom poduzela, to je da se prije svega Volerska jesen bude gospodarska manifestacija vina i događanja oko vinograda. Stoga je na neki način i sam program upućen tome da od samog otvorenja koje se događa u Volodarskim kljetima i Volodarskim vinogradima, pa preko svih onih običaja koji na neki način pokušavaju dočarati, a i ljudima pokazati ono što se radi u Volodaru, koji ima zaista dugu tradiciju uzgoja vinove loze. Zato i sam početak Volerske jeseni, kao svake godine, imamo jedan okrugli stol gdje je uvijek šklet tema broj 1, a uz šklet su i sva ona događanja oko vina i vinarstva koje se događaju i koje su aktualni, tako će biti i ove godine. Za one koji vole, znači kulturni program, priredili smo jako kulturni program vodeći svih kulturnih umjetničkih društava i koji će prikazati svoje običaje. Tu imamo jednu, možemo se pohvaliti, izbor najljepše snehe, najljepše baračice i nudimo znači u programu i smotru folklora. Možete kod nas vidjeti u Volodarskoj kleti tradicionalni prikaz berbe u Volodarskoj kleti i nakon toga možete pogledati i razne izložbe kao što su izložbe 20. likovne kolonije, izložbe foto, izložbe arapskih konja, konjičkog maratona, etno izložba, znači Moslavačka hiža, imamo razne radionice kao što su i Hvarska čipka koja nam je došla u Volodar, izložbe narodnih tkiva i veziva. A za one koje vole sportski sadržaj imamo tradicionalnu međunarodnu 12. utrku od Kutine do Volodara, na što smo iznimno ponosni. Imamo auto i moto reviju koju možete pogledati znači i učestvovati u biciklijadi pod nazivom Biciklom u berbu. A u tom cijelom našem programu nismo htjeli zanemariti ni naše najmlađe, za njih smo pripremili znači igre područnih škola, likovne radionice i imamo znači natjecanja mladih vatrogasaca. Za one koji su željni znači koncerata da bi nas posjetili malo u poslijepodnevnim satima, priredili smo koncerte kao što su u petak Teška industrija, u subotu Crvena jabuka i nedjelju koncert najboljih hrvatskih tamburaša. Posjetiteljima još možemo ponuditi, to je jahanje na arapskim konjima, vožnjom u kočijama i evo našu tradiciju koja je stvarno dugo godina, a na šta smo iznimno ponosni, to je vol na ražnju kojega sami posjetitelji mogu probati. Mislim da se dovoljno zna o kvalitetnoj suradnji općine i županije. Na kraju te Volodarske jeseni, a i sve ono što je podloga za Volodarske jeseni, a to je razvoj turizma i poljoprivrede, govori naša dugogodišnja uspješna suradnja koja je potkrepljena činjenicama i argumentima. Neki od njih su sljedeći: da imamo iste poticaje kad govorimo o poljoprivredi, da naša županija, a posebno Moslavina, koja je najbogatiji dio Sisačko-moslavačke županije, mogu to slobodno reći u svakom smislu riječi, od poljoprivrede, obrta, pa onda i velikog gospodarstva, je podigla kao cijela županija najveći broj nasada od 2005. do danas u Republici Hrvatskoj kad govorimo o nasadima vinograda, kad govorimo o voćnjacima, kad govorimo o ratarstvu, znači proizvodnji, odnosno bilo koje vrste
poljoprivrednih proizvoda u plastenicima i na otvorenom. Tu je sigurno ovaj dio županije broj 1 i ono što je najveći projekt, to je upravo projekt realizacije sa Ministarstvom odnosno Fakultetom poljoprivrede Sisačko-moslavačke županije, naravno i općine, težak 4.200.000 kuna, brendiranje škrleta kod gospodina Miklaužića, jednog od najvećih vinara naše županije. To je autohtona sorta koja ima sigurno posebno mjesto i sada, a i imat će prilikom ulaska u Europsku uniju. Volodarske jeseni kao manifestacija su od posebnog značaja za županiju. Mi ih sufinanciramo sa 70.000 kuna kao i sve manifestacije takve vrste. Zagrepčani najviše znaju za Kestenijadu, zato što možete te dane, prvi vikend u 10. mjesecu vidjeti veliki broj Zagrepčana da dođu. Sigurna sam da ćemo brzo uspjeti u tu razinu dovesti i Volodarske jeseni. Ono što je izuzetno važno, da ponudimo gostu koji dođe da sudjeluje u onom što je naša tradicija i običaj, a to je berba. Naravno da to nije jednostavno, jer onda vlasnici vinograda kažu otišli su nam trsovi, malo tu ipak treba imati znanje i iskustva, ali mi se trudimo na neke druge načine dati ponudu u kojoj gost može uživati. Evo, koristim priliku da pozovem sve one koji će nas gledati, slušati, vidjeti putem medija, da dođu u Volodar, da dođu na Volodarske jeseni. Sigurna sam da će uživati i neće biti razočarani. Program je dobar, ponuda je dobra i to je jedna velika prilika da ako nisu znali i nisu čuli za tu manifestaciju, nisu upoznali našu prelijepu Moslavinu koja je tako blizu, imaju i iskoriste tu priliku da dođu.